Dobrodošli, dragi ljubitelji prirode i planinari. Današnji cilj, vrh broj 112, vrh Sveti Mikula ili Sveti Nikola. Znači Mikula ili Nikola. To je u biti jedno te isto ime, samo na različitim narječjima. Nalazi se na planini Osorišćici na otoku Lošinju i visok je 557 metara. Nije najviši vrh otoka Lošinja i zanimljivost trebali bi se pružati veoma lijepi pogledi na okolna područja, na otoke, na južni Jadran i tako dalje. Mi krećemo pokraj mjesta Nerezine u Primorsko-goranskoj županiji, znači na otoku Lošinju. Sam vrh nalazi se u regiji 15, Jadranski otoci, sjeverni dio. Planina Osorišćica, znači tamo idemo. Na samom vrhu, uz vrh je i crkva Svetog Nikole, znači vjerojatno je po tome i vrh dobio ime. Sveti Mikula, Sveti Nikola. Evo, to je to vrijeme, iako je sredina jeseni, očekujemo sunčano i toplo, ipak otok Lošinj trebalo bi biti puno toplije nego na kopnu, tako da očekujemo vjerojatno i preko 20 stupnjeva i lijepe poglede u sve to. Evo, sad kao inače da vidimo gdje smo se to parkirali, pokraj mjesta Nerezine, na Lošinju, i što ćemo sve obići, kakav nam je plan na vrhu. Evo, da vidimo našu standardnu komuter rutu. Ruta, evo ga, znači nakon što dođemo na otok Lošinj, ovdje preko mjesta Osor, ovdje bi trebao biti most, idemo po ovom glavnom putu. I tu negdje pokraj mjesta Nerezine, evo ovim putem, znači ne, ovdje se ne može, znači ovuda, tu i tu ćemo se negdje pokušati parkirati. I onda idemo od točke A, prvi cilj vrh Sveti Nikola, drugi cilj jama Svetog Gaudencija. Znači to su naša dva cilja na planina Osorišćica. Osorišćica, otok Lošinj, vrh Sveti Mikula. Znači Sveti Nikola, Sveti Mikula, to je u biti to. Očekivano vrijeme hoda 3 sata i 9 minuta. Znači dugi, dugi izlet. 6,44 km, 470 metara uspona. Ima i poprilično uspona. Da vidimo profil uspona. 23, 25% manje, manje. Znači, uspon je gotovo cijelo vrijeme do vrha Sveti Nikola, Sveti Mikula. Na početku je ovdje, ovaj tu dio je nešto strmiji, a ostatak pa jedan konstantan uspon. Ne pretežak, ali ne niti lagani, znači neki normalan uspon. Osim ovdje tu je malo izgleda veći uspon. Od vrha Sveti Mikula do jame Svetog Gaudencija je gotovo pa ravno, vidite, nema uspona. I nakon toga povratak. Znači kakav je put? Put je planinski planinarski put 6,44 km i put manje od 100 metara, samo ovdje kod točke A. Znači uglavnom je planinski planinarski put. Jesen je, sredina recimo jeseni, tako da vrijeme ne očekujemo pretoplo, ali očekujemo ipak Lošinj, otok, očekujemo toplo vrijeme. Uzet ćemo našu dugu, ali i kratku majicu, planinarske hlače, planinarske patike. Uzet ćemo jaknu u slučaju kiše, ali vjerojatno nam neće trebati. Možda više radi vjetra nego radi kiše. Ali evo, to je plan. Uzet ćemo 2 litre vode, dosta dugi put. I to je to.
To bi trebalo biti dovoljno. Evo, znači tu pokraj mjestane rezine, parkiramo se, idemo na vrh Sveti Mikula, 557 metara, Osorščica planina na otoku Lošinju. Evo, da vidimo gdje smo se to uspjeli parkirati i da vidimo znači kompletni izlet, što smo sve posjetili i kakve su zanimljivosti i ljepote. Evo, kakva je panorama i to. Da vidimo. Stigli smo, parkirali smo se, evo, vidite, Sveti Nikola 557 metara, Televrina 588 metara. Stigli smo ovim asfaltiranim putem dolje. I sad idemo do Svetog Nikole. Evo jedna ploča ovdje na početku. Vidite, putevima Rudolfa Habsburga. Botaničar. Ovdje je ruta. Evo vidite gdje smo mi. You are here. Iznad Nerezine. Sveti Nikola i jama Svetog Gaudencija. To su naši ciljevi. Pa krećemo ovuda gore. I prije nego što krenemo, kao i uvijek, naša komutruta 102, vrh 112, Lošinj, 550 7 metara, Sveti Mikula. Evo ga, navigiš. Starteni. Evo ova crvena točka, pa krećemo s usponom. Evo. Ovdje još uvijek nema pogleda na more i tako da, evo, nema ništa posebno. Ali čim vidimo nešto zanimljivo, odmah ćemo snimiti pa se vidimo. Ovako izgleda početni dio puta. Između dva zida idemo ovom kamenitom stazom. Prvo mjesto gdje imamo neki pogled, evo, izašli smo iz onog šumovitog i raslinjem obraslog dijela, omeđenog zidom kamenim. I ovdje sad imamo pogled. Evo. Sunce izlazi. A ovo vam je Osorčica u magli. Još je magla, još je rano. Vidite, sve je u magli. I jedno predivno stablo šarenih boja. Crveno, žuto, bijelo. Pa sad dalje nastavljamo ovuda gori. Photo point. Evo, točka za fotografiranje. Stigli smo do jednog mjesta od kud preporučaju fotografiranje. Evo pogled na Osorčicu. Nažalost sve u magli pa se baš i ne vidi. Ali dobro, to je jedna druga vrsta ljepote. Vrh u magli. A ovo je pogled prema moru s fototočke. Čak vidimo Nerezine su malo veće osunčane. A mi smo ovdje još u magli. Otok neki. Ja mislim da je Krk. Preko mora i tako. Izlazak sunca. Evo, to je pogled ovdje sa foto point točke. A mi se ovuda penjemo. Kamenite staze. Pa sad nastavljamo dalje, ovdje gore. Dolazimo do putokaza, Sveti Nikola 40 minuta, evo naš cilj. Televrina 1 sat i 40 minuta, Planinarski dom 2 sata, Nerezine 30 minuta spuštanje ovdje lijevo. A ovdje kod znaka se nalazi i mjesto za odmor. Evo. Vidite. Počivalica, Farbekov, nešto tako na njemačkom, relax, odmor, ne znam, ovdje možda ima i vode,
Tamo kao da ima voda, ali nije baš u najboljem stanju. Evo, tu je počivalica. Kupice za sjedenje. Pa ovo je recimo pola puta od početka do vrha Sveti Nikola. Tako da ima smisla da se ovdje odmara. Pa idemo dalje. Još jedna oznaka, princ Rudolf. 1887. Ovdje idemo desno. Sve smo bliže vrhu. Još jedna tabla, evo desno se ide. Jama Svetog Gaudenta, Televrin, planinarski dom, Osor, Osor preko planinarskog doma. Ovdje otkud smo stigli su Nerezine. Sve u magli, vidite. Tu smo stigli, smjera Nerezine. A ovdje je tabla i oznaka, evo 5 minuta. Sveti Mikula, Mikula, Nerezine i Čunski preko počivalice. A mi smo čak bili na počivalici. Znači, tamo 5 minuta i dolazimo do Svetog Mikule. Da, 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 evo nas, vrh Sveti Mikula. Evo prve oznake. Pa gledajte, uživajte. Evo nas. U magli. Malo je ima, malo nema. Osorščica. Osorščica, evo vidite vrh. Vidite. Tabla. Opis, pauzirajte, čitajte koga zanima. I evo karta. Sad smo na vrhu Sveti Mikula. Ovdje se nalazi kapelica. Vrh Televrina. Vidite odašiljač neki na njemu. Vidikovac. Evo, mi smo u magli, pa se cijelo vrijeme izmjenjuje. Malo smo u oblaku u magli, malo se raščisti. Vidite kako se sad zamutilo. Evo, magla se valja oko nas. Tamo se malo bolje vidi prema nekom otočiću. Ovdje se nalazi žig. Evo oznaka. Sveti Mikula. 558. Kutija. Tu je žig. Vidite. Ovo crveno. Evo i ovo još jednom pogled iz magle. I pogled na Televrinu. Evo, malo prije smo sve vidjeli, sad smo potpuno umakli. I onda će se to opet raščistiti. Vidite kako se spušta oblak. Evo, sad se već pojavljuje otok u daljini. Vidite te oblake. Ko u avionu smo na vrhu Sveti Mikula. Evo nam i more. Evo, sad dok vi uživate u predivnim prizorima, da vidimo gdje se nalazimo. Evo, nalazimo se, vidite, kod točke 1, vrh Sveti Mikula. Evo kud smo stigli, ovuda, ovuda i tu smo. Evo. Vidite, kula, to je ova kapela, vjerujem. I sad sljedeći cilj je jama Svetog Gaudencija. Vidite ovo dva. To je negdje na putu do Televrine, ovdje tamo. Opet su stigli oblaci. Čak je i ovdje sve u oblaku. Evo kapela.
Da vidimo na ovu drugu stranu. Ovdje se ništa ne vidi. Gdje je sve u magli. Evo ga. Informacija u slučaju nezgode 112. Zabranjeno paljenje vatre. Priroda. Evo, tu ima svega i svačega. I u povratku možda će biti još ljepši pogled. Sad kad odemo do jame i kad se vratimo, probat ću opet ovdje posnimiti panoramu. Možda bude dobro. Budući da je sat još magla. A iako je već... Koliko je sat? 10 sati. 10 sati, ali nije se uzdigla ova magla. Evo. To je to. Sad ja uzmem žig, slikam se i onda idemo dalje do jame Svetog Gaudencija. Vidite kako se tu izmjenjuje. Sad je na jednom savršeno dok nas ne dostigne ovaj bijeli oblak. Vjerojatno. Vidite kako ide. Otok. Mislim da je tamo Susak ili tako nekako da se Silba. Ne znam. Neki otok. Vidite, pun je pješčanih plaža. Ovdje vidimo Lošinje. I tamo vidimo Televrinu. A desno negdje je jama Svetog Gaudencija. Evo, to je to, pa vidimo se kod sljedeće zanimljivosti. Evo još samo jedna zanimljivost sad kad smo tu. Evo, otvorili smo vrata kapelice, nisu zaključena. Pa da vidite kako to izgleda iznutra. Evo zvonu. Očistimo naša brda. Pored lijepih doživljaja odnesite u dolinu i svoje smeće. Na odlasku zatvori vrata. Ponesi smeće sa sobom. Zadrži okoliš čistim i očuvanim. Hvala što ne pišete po zidovima. Znači, ljudi pišu po zidovima. Ovo tu je. Svako donese jedan kamenčić. Evo ga. Da svi budu jedno. Obitelj, crkva. Ivan, Ana, Ljubica. Sveti Gaudencije i Sveti Nikola. Ovdje su Sveta Ana i još neko. Ovdje je knjiga gostiju. Evo ga. Vidite, to bi bilo to. I ovdje izlazimo iz kapele. Evo, tu je vrh, vidite. Dolje neki brodić, mali, a zapravo vjerojatno veliki. To je to. Pa idemo sad do jame Svetog Gaudencija. Stižemo do još jednog natpisa, oznake. Vatreni pogled. Evo i klupica. I taj natpis je zato jer... Mislim, to je moje mišljenje, nisam 100% siguran. Sad, nažalost, tu sve je u magli, ali ovaj pogled se koristio za vrijeme svjetskog prvenstva, gdje smo mi bili drugi, i to je bio onda vatreni pogled. Evo, sad se malo se čisti, pa da vidite taj vatreni pogled. Mali Lošinj. Drvo i tamo u daljini bi trebalo biti more i čak se bi možda Istra trebala vidjeti. Ali eto, nemamo baš sreće s
vremenom maglovita. Evo, to je taj vatreni pogod. Naša nogometna reprezentacija je imala na posteru promocijskom ovu sliku. A mi nastavljamo do jame Svetog Gaudencija. Evo znakova. Jama Svetog Sveti Gaudent desno. Sveti Mikula i Televrin desno. Sveti Mikula ljevo, Nerezine ljevo, Planinarski dom desno. Vela jama desno, znači ima još neka jama tu. Evo. Ovdje je nešto izbetonirano. A tu su vjerojatno radari, nekakve antene, odašiljači. Pa sad idemo do te jame. Ovdje je pravo elektroničko postrojenje. Sve nešto cvili, zuji, zvoni. I pored toga prolazimo do jame. Vidite, čujete. Nadam se da i vi čujete. Ali ovud vodi staza do jame, tako da ne možemo nigdje drugdje. Ovdje do same jame je veliko spuštanje. Ali mislim da ovdje dolje se nalazi jama. Kamenje je oštro i veliki, veliki dol, nizbrdica. Evo. Tu dolje bi negdje već trebala biti. Da, evo nas kod jame Svetog Gaudencija. Vidite, križ. I ovdje unutra je jama. Nadam se da ćete nešto vidjeti. Vidite, tako vam to izgleda. Evo, to vam je jama Svetog Gaudencija. Sveti... Jama Sveti Gaudent. A ovo vam je spuštanje kud smo stigli. Znači da će povratak biti malo teži. Veoma, veoma je strmo. Evo ga, jama. Tu čak ima i mali pogod. Kroz drveće. Sad ste vidjeli jamu, pa idemo natrag. Vratili smo se od spusta do jame. Jamu preporučam ako ste nešto griješili i tako, pa kao pokoru. Jer povratak vam je predivan uspon. Naporno. Ali evo, može se. I sad idemo, iako nismo planirali, idemo do vrha Televrin. Kad smo već tu... Piše 20 minuta. Hopala. Evo nam i zmijice. Vidite ju. Aha, to treba biti oprezan. Ne znam koja je to vrsta. Ove, kad smo već tu idemo 20 minuta do vrha Televrin, pa se onda vraćamo. Ovdje skrećemo sa glavnog puta lijevo. Prema Televrinu 20 minuta. Evo, ovuda. I evo nas kod vrha Televrina. 588 metara. Vidite. Sveti Nikola desno 40 minuta. Tamo smo bili. Planinarski dom lijevo sati 20. Jame sati 30. Evo ga. Ovdje se nalazi žik. Vidite. Kontrolna točka. Evo. I ovdje je kutija gdje se možete upisati. I za razliku od one na vrhu Sveti Nikola,
Ova je otvorena, vidite, tu se možemo upisati. A ovo je pogled. Još malo nas smetaju oblaci, ali već se sad bolje vidi. Vidite, otočić. Da nađemo najbolje mjesto. Evo ga kako se vidi, a? Brodić. Malo smo iznad oblaka, bi se moglo reći. Evo ga. I sad ide povratak. Još idemo do vrha Sveti Nikola natrag i dalje spuštanje do automobila. Evo, jedno vrijeme smo na vrhu Televrina, pa malo se je raščistilo. Evo da vidite sad panoramu. Mislim da je ovo Cres. Otok Cres. A ovo manje otoci ne znam kako se zovu. Ovo tu bi mogao biti Susak ili tako nešto. Ovi dolje otoci ne znam. Tamo se vidi malo, još malo Klošinja. Ovo su odašiljači pokraj koji smo išli do jame. I ovo tamo bi isto trebao biti sve Cres. Vidite ove svjetlo plave uvale. Lijepo. A mi smo tu, Televrina. 588 metri. Evo, pogled s malo Klošinja, panorama. Sve ste vidjeli. I sad se vraćamo do Svetog Mikule, znači Sveti Nikola, tamo pokraj odašiljača. I na malom Lošinju naišli smo, evo ga, na jednog ovna. Tu su ovce. Vidite, nešto jede. Sad se i dalje vraćamo s vrha Televrin. Vidite. Ovdje još malo pa smo do onih odašiljača stigli, pa idemo dalje. Stigli smo u povratku do vatrenog pogleda. Evo, ne vidi se baš najbolje, ali sad se već vidi bolje nego kad smo išli gore. Ovaj pogled. Znači, to vam je hrpa otoka, puno otočića, mali Lošinj i sve okolo se vidi. Evo, to je bio taj pogled, jedino je bio ljepši nego ja sad uspijevam snimiti zbog magle i zbog sunca i tako. Ali to je znači taj vatreni pogled. Pogled naših nogometaša. I sad se nastavljamo spuštati ovdje dolje. Evo sad u povratku još da vidimo sa Svetog Nikole. Ha, malo je bolje, ali nije baš idealno. Pa da vidite panoramu, evo sad se barem vide neki otoci. Evo. Barem se nešto vidi. Evo ovdje prema Nerezinama, a sve je u maglu. Ovdje ništa. Evo nam još jedna zmijica. Pa kaj ih ima tak puno. Ako neko zna, nek napiše koja je to vrsta. Šarena je, a sad. Ja, to bi bilo to. I sad se vraćamo. Vraćamo se skroz do automobila, do Nerezina. Evo ga. Evo ga.
Još jednom Sveti Miko. Evo nam pogledane nerezine kod spuštanja. Sad se lijepo vidi naselje. Evo, malo se raščistila magla i tako. I nastavljamo se spuštati dalje. Ovdje imamo pogled, ja mislim da na most, to jest ovo malo mjestašce, to je na prijelazu s malo Košinja na Cres. I onda ova cesta dalje vodi po Cresu. Evo, mi se i dalje spuštamo. Pogled je puno bolji nego ujutro. Vidite kako se sad već lijepo vidi. Cres i ovdje mali Lošinj. Evo, pa nastavljamo dalje prema automobilu. Opet prolazimo i pokraj počivalice. Relax, evo. I nastavljamo spuštanje. I posljednji pogled prije nego stignemo do automobila. Sad ulazimo u šumu i više nema pogleda. Evo, to je posljednji pogled. Preko je Cres, ja mislim. Ovo su nerezine. A ovdje tamo lijevo je most na Cres koji vodi. I nastavljamo se spuštati. I evo nas. Stigli smo vrh Sveti Nikola na Lošinju obiđen. Evo sad da vidimo rutu, zaustavimo kao i uvijek. Nadam se da se vidi, stop. Finish and save. Evo ga. Yes. Skip. Evo, to je to. Vidimo rutu. Evo, Lošinj, vrh Sveti Mikula, 557 metara. 2,51 sat, znači 2 sata 51 minuta, 8,07 km. Profil uspona. Evo, na početku se penjamo, pa idemo gotovo poravno do Televrina. I onda je bilo spuštanje. Znači, to je to. Evo. Mali Lošinj, Osorčica, vrh obiđen. Evo. I sad kao inače, ako vam je video bio koristan, ako ste uživali u lijepim pogledima s vrha, ako ćete možda i vi ići ovom rutom pa vam pomogne moja komutruta, onda lajkajte ovaj video, pretplatite se i pogledajte neki još od mojih videa. I za kraj, kao i uvijek, ako ste u mogućnosti, možda razmislite da mi donirate koju kunu. Dolje u opisu videa vam je link. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku i za Južne Hrvatske otoke. Znači, da bi obišli sve hrvatske vrhove, svih 154, moramo obići i Dalmaciju, otoke i tako dalje, što je jako skupo. Trajekt, gorivo, autoput, smještaj. Ja sam inače iz sjeverne Hrvatske, iz Hrvatskog Zagorja, tako da sve je skupo, pogotovo ako se ide u sezoni, tako da ako možete, donirajte koju kunu, dolje ispod vam je link. Evo, ja vam se unaprijed zahvaljujem svima koji će donirati ili koji su već donirali. Evo, od srca vam hvala, na taj način ću obići sve hrvatske vrhove. Evo, to bi bilo to, nadam se da vam je ovaj video bio dobar i zanimljiv. Pogledajte dok čekate sljedeći video, ako ste se pretplatili, dok čekate sljedeći video, pogledajte ostale moje videe u playlisti Svi hrvatski vrhovi, gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove, tako da možete uživati. Evo ga, bilo mi je drago, uživajte u lijepom danu i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!